Već dva puta je bio pred nacrt zakona o socijalnoj zaštiti, se govorilo o materijalnim pravima, odnosno da nema više socijalne pomoći, nego bi to bila prava ovih svih socijalno ugroženih, materijalno ugroženih, što sam vam malo prije rekla, znači osobe, obitelji koje se nalaze na zajednici zapošljavanja, kao nezaposleni, zatim koji imaju minimalna primanja, umirovljenici i bolesni koji imaju život ugrožen zbog liječenja, znamo da se koliko se sve to plaća i tako je. Znači, taj zakon je na nivou federacije. Osigurati sredstva treba se dijelom iz federacije, jednim dijelom iz županije. I mi se nadamo, rekli smo da sljedeće godine treba taj zakon zaživjeti. Sredstva se osiguravaju velikim dijelom, ove što mi dajemo naknade su velikim dijelom iz županije. I one su stvari, moramo reći, redovita iz smještaja ustanove gdje se kasni 9 mjeseci. Ali evo sada, nisam financijski stručnjak, ali kako ministar financija koji ima stvarno slika za socijalu, koga možda uvijek svaka doba zovem, što nam je baš super, on kaže da se još radi kroz budžet na poboljšanju u odnosu na neke druge kategorije što će oni osjetiti, ali da se plati taj smještaj. Međutim, taj smještaj po zakonu udomiteljstva treba isto doći do promjene, tako da bi mogli čak neke obitelji uzimati, odnosno gdje su njihovi članovi obitelji smješteni ustanove, mogli bi kod sebe kroz da bi primali naknadu za državu obitelj, što bi bilo pozitivno za, ne samo za obitelj, nego i štiti. Tako da očekujemo i nadamo se da će bar jednom godišnje ovako sastaviti. Koliko god mi danas uradili u ovakvom stanju društvu, nedovoljno. Uvijek tu fali tih nekih pomaganja određenih slučajeva ljudi. Pa nije ovo baš prvi put da se mi već, evo, rekla je voditeljica OSCE-a, da je ona 13 godina ovdje i redovito smo funkcionirali sa njima, nismo možda u ovakvom sastavu, a to smo uistinu imali dobru suradnju sa OSCE-om i oni su sudjelovali u raznim aktivnostima oko socijalne politike. Tako da im tu možemo zahvaliti, a socijalna politika je na razini županije, to što je čuli, jer mi načelnici i gradonačelnici svakako ne možemo biti zaobiđeni kad je u pitanju socijalna politika, jer smo ipak mi prvi u tom lancu zakonodavne izvršne vlasti i susrećemo se sa svojim sugrađanima iz dana u dan, pojedinačno i skupinama i svakako. I studiramo i pomažemo i preko naših centara za socijalni rad, imamo dobru suradnju sa centrom za socijalni rad, pokušavamo pomoći ljudima u istinu koliko je to moguće, a pogotovo u određenim skupinama koje nemaju prava na socijalnu zaštitu. To su oni ljudi koji su radno sposobni, ostanu bez posla, imaju problema u obitelji, rekao sam, izvojerani za uslijenje, a onda kad je pitanj pogotovo bolesti, teže bolesti, i kao god dođe u takvu situaciju, bez obzira na stanje imovinsko je u velikom problemu, a pogotovo još ako imovinsko stanje loše, i mi se trudimo, načelnici i gradonačelnici, da jednokratno reagiramo koliko je god to moguće da ljudima, tako da nama čak i nekad zamjeraju da mi to radimo kao i nezakonito, ali ne možeš jednostavno biti takav da ne reagiraš na situaciju koja je u pitanju, pogotovo u bolesti. I rekao sam na početku, i to ću ponoviti, koliko god mi pomogli našim tih određenim skupinama, to nije dovoljno, treba uvijek tražiti mogućnosti više, a svakako smo mi jedna od pomoći, nije to socijalno ugroženim, kroz prijevoze učenika i radimo na tomu da danas sutra pomognemo našim sugrađanima da ih oslobodimo u potpunosti plaćanja prijevoza učenika. To bi svakako jedna od mjera koja bi dobro došla mnogima, a iako nisu svi u socijalno ugroženim plaćati, ali i sad
oslobađamo u potpunosti plaćanja određene ljude koji pojedinačno se žele da ne mogu plaćati prijevoz, a imamo jednu skupinu tako koji u potpunosti oslobađamo plaćanje prijevoza. Pokušavamo, trudimo se, ali rekao sam, nikad da se ne bi. Evo, danas smo na jednom sastanku pa svih relevantnih faktora u našoj županiji, u organizaciji, odnosno u suradnji sa OSCE-om, terenskom misijom u Mostaru, a tema toga je sastanka bolji pristup socijalnoj zaštiti na prostoru naše županije. U sadašnjem dijelu sastanka smo imali uvodna izlaganja kako bismo stvorili jednu sliku socijalnog stanja u našoj županiji i konstatirali smo da je napredak pogotovo u zadnjih nekoliko godina u mandatu ove vlade vidljiv i značajan. On se odnosi na redovite isplate, što nije bio slučaj svih godina. On se odnosi na poboljšanje statusa prije svega majke rodilja, što smo uredili izmjenama propisa, izmjenama zakona i na koncu i popisivanje kolektivnog ugovora sa našim socijalnim partnerima, sindikatima, koji su od početka naglašavali što je jedan od značajnijih problema u našoj županiji. Ako ćemo govoriti konkretno, danas recimo zaposlenici, odnosno majke, zaposleni u našim školama, osnovnim i srednjim, imaju pravo na 100% iznos porodiljne naknade. Kad kažem 100%, mislim na plaću, dakle, porodiljne naknade izravnate sa visinom plaće. To je znači taj jedan korak naprijed, pronatalna politika, socijalno osjetljiva politika. Daljnji korak u tom smislu smo za majke koje rađaju treće ili više, dakle četvrto i svako sljedeće dijete, one stječu pravo na skraćeno radno vrijeme, znači oni će za 50% radnog vremena imati 100% na plaću. To su neke prioriteta koje smo zakonski umirili i sve u svemu naša županija u tom smislu je jako osjetljiva. Mi želimo ono što inače tradicija u ovom društvu, dakle jedna socijalna osjetljivost, to i institucionalizirati kroz naše propise i kolektivne ugovore. Što se nešto poboljšati za one koji ne rade, odnosno one koji su možda na rubu egzistencije, imaju pravne slučaje kako socijalna pomoć je mala? Dakle, naši centri za socijalni rad svaki takav slučaj, da tako kažem, istražuju detaljno i uvrštavaju ga među korisnike, ako su na pameti korisnike stalne socijalne pomoći. Ta stalna socijalna pomoć možda ne izgleda, ne možda, nego sigurno nešto značajna, ali se isplaćuje redovito, što također ranije nije bio slučaj. Isplaćuje se dakle 80 maraka svaki korisnik mjesečno, s tim da stjecanjem tog statusa, dakle svi ti korisnici su imaju zdravstveno osiguranje i svi su oni oslobođeni plaćanja one premije osiguranja, kako mi to zovemo, marice. To su dakle dodatne pogodnosti, za sada nas jednostavno limitiraju naše financijske mogućnosti, ali uglavnom ta prava se ostvaruju i isplaćujemo naknade redovito. OSS zaista ima veliko zadovoljstvo da može danas omogućiti da se okupe najvažniji čimbenici u Zapadno-Hercegovačkom kantonu koji se bave iz raznih uglova socijalnom zaštitom. To je vrlo važna tematika, moram reći, pogotovo u ovom kantonu gdje su dugovanja jedno vrijeme bila zaista na negativan način impozantna koja se odnose na socijalne kategorije. Kroz vrlo uspješan i stalni rad OSS-a sa vašim najvišim predstavnicima u kantonu i naše zaista uporno zagovaranje i njihovu
zaista upornu volju da se te kategorije postepeno stavljaju u glavni plan i njihova pažnja i pažnja javnosti, ta dugovanja su svedena na, mislim, otprilike milijun maraka, trenutno bili su višestruko veći. Kao što rekao, nama je uvijek zadovoljstvo biti taj faktor koji može pomoći OSS da se takva jedna tema i sve teme koje zaslužuju pažnju stave u prvi plan. Kažete dugovanja oko milijun maraka, pa evo, jel ste li upućeni, prema kojim je to kategorijama? Najveći dio dugovanja iz naših kontakata sa vodećim ljudima iz kantona se odnosi na štićenike. To su osobe sa, ili sa mentalnim poteškoćama ili osobe koje su ono što zovemo staračkim domovima. Ali vjerujte, u ovom momentu dok mi razgovaramo, ta se situacija poboljšava. Moram reći još jednom, zaista su vlasti ovdje i pokazale dosta volje da se stvari u tom smislu poprave. Ona jedna druga tema, podjednako, barem podjednako važna, koje smo se danas okupili, su uvjeti u kojima rade oni prvi čimbenici. Znači, prva linija, da kažemo, koja je prema osjetljivim kategorijama, socijalnim kategorijama, a to su socijalni radnici i centri za socijalni rad. Zadovoljstvo mi je reći da smo mogli pomoći također prošlog proljeća da se ovdje, kao i u svim drugim kantonima, ustanovi udruženje socijalnih radnika, čija predstavnica, odnosno predsjednica, danas ovdje prisutna, kao i svi ravnatelji centara i kao i svi načelnici, jer su općine osnivatelji centara za socijalni rad i nadamo se i njihovom, i već imamo zaista produktivnu suradnju i jedno produktivno učešće ka poboljšanju uvjeta u kojima socijalni radnici rade, e da bi se prava socijalnih kategorija dobro ostvarila. Uvijek volimo reći, a to je stara istina, da je kvalitet jednog društva prepoznat uvijek po načinu i kvalitetu života kojim žive najosjetljivije kategorije. A vaš kanton neće, nadam se, za tim zaostajati. Hvala.